vjetar nosi, srušit će ga sa auta koliko puši. Ali ga odnese vjetar. Eno, već me jastreb čuo. Jel ga čuješ? Vidi kak ga nosi. Jel čuješ čuke? Vi kako laju, već čuju, Sad baš jako puši. Neću, sam malo da snimam. Čovječe, dosta puša, a i ne nosi ga baš jako, Mislim, koliko je lagan. Se zabio u tebe. Ja sad baš jako. Čekaj još malo. Čekaj se baterija isprazni.
Zajebavam se iznad jezera dok ga ne odnesem. Znaš di sam, iznad onih jezera gdje smo malo prije sjedili. Skroz sam tamo bio na onom drugom, trećem jezeru. Sad se vidi, sad ću ti gore. Ono vidi se onaj playground gdje sam zadnji put bio. Evo vidimo sunset. Sad me vjetar jako baš. Disarmed. Skušni me. Bye!